ništa govoriti, samo ću na početku pozvati pojedine hrvatske studija, profesora Talanku da nam se nešto kaže. Nakon toga će profesor Karalje, te potpredsjednik Matice Hrvatske, gospodin Sučić. Evo, profesor Talanka, izvolite. Studentice i studenti, poštovani gosti i kolege, čast mi je pozdraviti ovaj skup, otvorenje ovog simpozija koje organizira naša najaktivnija studentska udruga, mladi povjesničari. Naravno, povijest je jedna velika disciplina, a i vrijeme koje obuhvaća ogromno, vita iz brevis i naši studenti rano počinju, bilo su aktivni. Tema je, kao što se vidi, mladenačka, ali je vrlo važna u povijesti. I još jedan put vam u ime ustanove na Hrvatskih studija, za osnovno ime želim čestitati. Pozdravljamo svima odjela za povijest studija. Drago mi je da rekao da ste najaktivni studentska udruga za hrvatski studij, vam je važno potrebno poticaj jer stvarno studiranje, ovo je 11. u redu ovakav skup sa odgovarajućim znanjima koje slijede i vrlo zanimljive teme koje svake godine domišljate, organizirate i onda slijedite stvarno se način. Ovome su sastavni dio svih naroda, svih država, tako i hrvatskog naroda. Mi smo koncem 18. stoljeća imali autora Josipa Kerestunija koji je bio u Beču, agent za ugarsko-hrvatsko pitanje, napisao je pobuda na mađarskom premskom i koji bi htio pokazati da su pobune nužni sastavni dio povijesti naroda i jedan legitiman način borbe za nacionalnu samostojnost i za borbu budućnosti naroda. Želim vama uspjeha i da ovaj simpozij i ovaj skup bude dobar prinos upoznavanju naše povijesti. Poštovani i cijenjeni profesori, poštovani i dragi studenti, s velikom čašću došao sam k vama iz Matice Hrvatske, jer tamo obnašam funkciju potpredsjednika i tajnika za ogranke Matice Hrvatske i imam bogato iskustvo zajedničkog rada s tim ograncima i dolazim vam kao sudionik studentskog pokreta 1971. godine, jer sam tada u njemu sudjelovao. Kad smo 60. godine, ja sam se upisao 67. studij, kad sam tih godina došli na fakultete, to je bilo ozračje nakon deklaracije o nazivu položaja hrvatskog književnog jezika. To je bilo ozračje koje je stvarao Hrvatski književni list, jer se tada pojavio kao jedan književni list u kojem su osim književnih se pojavile i političke teme. I također je značajno da je to doba bila na hrvatski prevedena Biblija, da su pokrenute novine Glas koncila i dakle da se pojavio cijeli niz
knjiga, časopisa, različitih oblika okupljanja, što ondašnji sustav komunistički je zabranjivao, ali se nije uopće mogao pomisliti da bi se tako nešto moglo dogoditi. Mi sad figurativno rečeno što sustav misli ili ne misli. Mi smo živjeli u komunističkom poretku gdje su bile ustavne slobode zajamčene, sloboda okupljanja, raspravljanja, a naša studentska raspravljanja su bila takva da smo čitali časopise koji su se zvali Enciklopedija Moderna, što je pokrenuo akademik Ivan Subek, tadašnji rektor sveučilišta, da smo čitali časopise Kritika, Kolo, što je objavljivala Matica Hrvatska, Studentski list, Hrvatski književni list, i spomenuti Glas Koncila i još mnoge druge knjige i događaje, također časopise iz Dubrovnika, Rijeke, Osijeka, Sarajeva, novine iz Beograda i promišljali o našoj Hrvatskoj. Dogodila se sveučilišna skupština 1970. a treba reći da je godinu dana prije toga bila 69. godina kada je bila proslavljena 300. obljetnica sveučilišta. To je cijeli niz reprezentativnih, kulturnih i povijesnih događaja i povijesnih proučavanja reminiscencija na prošlost i aktualiziranja u tadašnjem društvenom i političkom kontekstu. Sve je to uzbivalo cijelu hrvatsku kulturnu javnost i došlo je do toga da je vodstvo sveučilišta predvidjelo da bi u sljedeću upravu sveučilišta, da bi se u nju uključili studenti, da bi se uvela studentska trećina. Naravno, iznimno veliko značenje je bila 68. imala 1968. godina, pokret koji je iz Pariza, iz drugih gradova i Beograda došao i bio također u Zagrebu, pa se tom studentskom trećinom htjelo nekako uključiti studente i oživiti sveučilište. Potpuno neočekivano za one koji su predviđali, koji su i u samom rektoratu i u sveučilišnoj upravi, a osobito u studentskoj organizaciji Saveza studenata izabrane za prorektora Ivan Zvonimir Čičak, što je izazvalo konsternaciju i nevjerojatnu medijsku hajku. Ta hajka je pokrenula takav karakter da je svaki razgovor o toj kandidaturi i o tom čovjeku i o načinu na koji se raspravljalo o tom događaju bio onemogućavan i u studentskim domom, u studentskim sobama, na fakultetima su tog proljeća 1971. godine bile beskrajne rasprave o socijalizmu, o samoupravljanju, o dohotku, o pitanju položaja hrvatskog naroda, o iseljenicima, o svim tim mogućim temama. Mi tada nismo bili svjesni što domašaja svih tih rasprava, svih tih studentskih zborova, što znači kada na medicinskom fakultetu 300 studenta dođe i žestoko raspravlja o svim tim temama nekoliko sati, ali pogotovo na Filozofskom fakultetu i na svim drugim sveučilištima. Političko vodstvo studentsko koje nas je etiketiralo i koje je zapravo Čička kao prorektor htjelo ukloniti nedemokratskim postupkom, je dalo ostavku, to je bio slobodan rad, i otvorio se prostor o kojem mi također ništa nismo znali, pripremali su se izbori. Dogodilo se da je u travnju 1971. godine u Hrvatskoj izabrano političko vodstvo, studentsko, na čelu s Draženom Budišom, bili su tamo Ivan Boras, Ferdor Bušić, Vjeljko Božikov, da sad ne nabrajam koji su sve kolege, bilo nas je 19, bio sam ja. I mi smo se našli u situaciji da nakon tih izbora su oko nas dolazili novinari, da su nas pitali za ove i ove stavove, tražilo se priopćenje i morali smo se odmah učiti nečemu za što smo bili vrlo slabo pripremljeni. Budući da su te mnoge rasprave i čitanje mnogobrojne literature, osobito literature Matice Hrvatske, časopisa Kritika, časopisa Kolo, pojavio se tada i matični hrvatski tjednik, da je to sve skupa izoštrilo našu sposobnost i
prosuđivanja i promišljanja i davalo nam sjajne argumente. Mi smo sa tim studentskim pokretom na razini cijele Jugoslavije bili jedan pravi fenomen i bilo je pitanje što sad s tim kako. Od krajnjih, od rigidnih partijskih krugova tražilo se naš izručenje, kažnjavanje, udaljavanje sa scene. Etiketiralo se nas je da smo u funkciji neprijateljske emigracije. Uskoro su iz partije bili izbačeni Šime Đordan i Marko Veselica. Mi smo se usudili suprotstaviti tom izbacivanju i objavili smo dokumente, izjave predsjedništva Saveza studenata Zagreba, Splita i Hrvatske i objavili to u hrvatskim tijelima. To je izazvalo nevjerojatan odjek, opet veći nego što smo očekivali, jer tada hrvatski tjednik imao oko 100.000 primjera. Studentski list kojeg sam ja uređivao od rujna do studenog 1971. godine imao je nakon 25.000 primjera. Mi smo dakle pisali o ekonomskim temama, o kulturnim temama, o političkim temama i nastojali se nositi sa svim tim izazovima koji su bili pred nama i bili smo dočekivani u narodu, u javnosti s najvećim simpatijama od cijelog hrvatskog naroda, od kulturnih krugova, umjetničkih krugova, a od partijskog, unitarističkog tog velikog kopna, velikog te zajednice koja je tražila birokratsko upravljanje, centralizam i demokratski centralizam, dakle i slijepu partijsku poslušnost, doživljavali smo difamaciju i osudu. Usudili smo se pokrenuti studentski štrajk. Taj štrajk je bilo 35.000 studenta na Zagrebačkom sveučilištu, svi su u njemu sudjelovali. Mala manjina je bila protiv, čak i ovi naši izraziti protivnici, oni su predviđali da će sve skupo to završiti loše, pa su se nekako ironično s nama solidarizirali, ne toliko deklarativno koliko ovako, eto nisu se protivili, onda su izvrgavali kritici nedemokratske postupke Savke Dapčević i Mirke Tripala, što je bilo zapravo komično, ne? I na kraju, dolazi sjednica u Karađorđevu, cijelo studentsko vodstvo u Zagrebu i u drugim gradovima i mnogi studenti su uhićeni. Mi smo tada stanovali u studentskim domovima gdje su bile dvokrevetne i trokrevetne sobe. Mnogi nisu imali pravo na dom, kolege su bili jako siromašni, pa bi onda u takvoj dvokrevetnoj sobi bio još jedan stanar, još jedan koji je stanovao u trokrevetnoj, još jedan. To smo mi u žargonu zvali ilegalci. Došla je policija, ukolila te sve studentske domove i te prve ilegalce stavila u komerecu, jer da su oni nisu prijavili. Prošli su sva ispitivanja. Dakle, stotine i stotine studenta kasnije kojim je ušlo u njihove kartone kad su dolazili u vojsku. Znam da sam se možda u čudu kad sam došao u Kraljevo služiti vojsku i kad sam pred jednim golim skupom regruta, bilo nas je 600 u 4 veze, trebalo je, sad svako treba reći svoje generalije i odgovoriti na pitanje da li je osuđivo. Da. Zašto? Ja nisam se odmah snašao. Rekao sam, kontrarevolucionarni napad na državno i društveno uređenje, članak 100. Mislim, ovi regruti su stali, kasnije mi je prišao jedan Makedonac, vodnik stažište je rekao, dobro, treba ići, ima da bude dobar vodnik, nije šta. Kad ti ono veše, kad je to bilo? To veše kad veše Beograd? 68, ne, ima Zagreb, samo njima da bude dobar vodnik, sve će da bude. Dakle, a onda dođete na političku nastavu i onda tamo učite o neprijateljskoj migraciji, tamo su razne formacije, među njima su studenti. Nije to duše moje ime bilo to naše, ali bi se udražen Budiša, Jerozalime, Čičak, dakle, neprijateljska grupa par excellence. Mi smo, dakle, sudjelovali u iznimnom političkom životu Hrvatskog sveučilišta, tako smo ga mi zvali, tako ga je zvao rektor Super, bio već pripremljen statut toga sveučilišta.
Mnogi od nas su bili na paralelnim studijima, nije uopće bilo rijetko, recimo Jerka Mitas je studirala pravo i paralelni studij filozofiju. Ja sam elektrotehniku i filozofiju također, književnost. Kad smo došli u Staru Gradišku, nosili smo sa sobom knjige i ja sam tek kasnije shvatio zašto nisam mogao dobiti knjige klasični njemački idealizam ili filozofije istočnih naroda, to je filozofska hrestomatija Matice Hrvatske. I ja kada je u zatvoru sam čitao ovdje u Petrinskoj mnogobrojne knjige i to je bilo, istražni sudac je to dopuštao. U Staru Gradišku tamo ste mogli ponijeti 10 knjiga i onda pisati raport da vam se odobre 2 knjige. Ja sam tražio neka mi dadu Novi Zavjet i neka mi dadu klasični njemački idealizam. Idealizam, to. Ti bih htio čitati Kanta i Hegel, daj Fichte i Schemble. Ne može. Kasnije ja gledam nakon nekoliko godina Vladimir Filipović, klasični njemački idealizam, Matica Hrvatska. Ma to Matica Hrvatska, to je bila crvena krpa za svakog policajca, bez obzira da je to bila knjiga o povijesti umjetnosti ili o filozofiji, ili knjiga Šime Đordana ili doktora Franje Tuđmana, Velike ideje i mali narod. To je jedna golema tema, o njoj ima dosta literature, ali daleko premalo i nije proučeno sve što bi trebalo proučiti. Novinske članke, partijske izvještaje, analizirati studentske udruge, naše rezolucije, naše sudjelovanje u Novom Sadu, Beogradu, Sarajevu, Ljubljani, ja smo bili na tim konferencijama u republičkim tim središtima, odjeci svega toga i to je nešto što bi zasluživalo puno veću pozornost i temeljito istraživanje. Ja zahvaljujem na vašem strpljenju, prekoračio sam očito vrijeme, tema je golema, nije mi se lako snaći. Bilo mi je rečeno da mogu povezati Maticu Hrvatsku i studentski pokret, dakle Matica Hrvatska bila nam je iznimno važna i njezine knjige, gotovo svaka studentska soba imala je barem 10-ak knjiga, barem, ne znam, i časopisa Matice Hrvatske koji nisu bili u neku dekorativnu svrhu, nego je to bio naš alat. A kasnije smo, evo, bili začuđeni kad smo od te 70. do 71. godine i sami osvanuli kao važni sudionici kreiranja nacionalne politike. Pored svog studentskog lista koji smo uspjeli osvojiti i u Hrvatskom tjedniku i u drugim glasama. Ja bih vas jako rado vidio u Matici Hrvatskoj, tamo imamo zbirke Hrvatskog tjednika, Hrvatskog književnog lista, časopisa Hrvatsko sveučilište, studentskog lista, svih tih tema, svih tih glasila, časopisa i brojnih knjiga. Ako vas nešto od toga zanima, u većim i malim skupinama, ako poželite, ja ću biti na raspolaganju, učinit ću što bude mogao. Hvala vam.